Ovo je druga godina za redom, znači prošle godine smo prvi put organizirali, ove godine druga, s time da eto sa Goranom i Goran i ja već jedno 10 godina razmišljamo o nekoj utrci, pa sad je onak sazrelo vrijeme pa smo organizirali, evo 2 godine za radom, nadam se da će biti još puno, puno više njih. Ovo je odličan event za kraj sezone triatlonske na lokaciji koja pruža idealne vremenske uvjete kao što ste i danas vidjeli. Toplo more, zrak, bez vjetra, znači idealni uvjeti za triatlon. Trka kreće dosta rano, još je mrak, nervozno sam užasno. Vidjet ćemo, očekujem dobru trku, brzu trku. Nadam se da bude sve ok. Svima sreću želim, to je to. Došla sam na prevaru. Prevarili su me, rekli su mi ideš u štafetu, plivaj i nisam znala da je start u 7:15. Eto, izdržat ću. Prošle godine smo organizirali prvi put, bilo je 192 natjecitelja, ove godine smo skoro pa poduplali broj natjecitelja, 350, službeno 340 natjecitelja. Državno prvenstvo je zadnja utrka u sezoni, najveći broj prijavljenih triatlonaca ikada u Hrvatskoj, pa mislim da to ono ta neka i samo kvaliteta organizacije utrke što mislim da smo ono pružili na nivou jednu utrku pa da vole doći na zatvaranje sezone. Organizator triatlona je Triatlon klub Svibir. Financijski su nas podržali iz turističke zajednice i iz Plave lagune Poreč. Najviše se ponosimo brojem natjecitelja, to je bio ovako jedan veliki cilj s obzirom na razvoj u triatlonu u Hrvatskoj i da je to ona velika brojka i da je to prvi put u Hrvatskoj tako jedna zona napravljena i mislim da je to onak veliki uspjeh za nas. To je dosta onako zanimljivo, znači ono, svake godine probati nešto novo pružiti natjecitelje, zašto bi natjecitelji došli na samu utrku, to je ono najbitnije od svega. Ove godine smo promijenili mjesto lokacija koje mislim da je puno atraktivnije nego prošle godine što je bila i puno lakše za organizirati, pa mislim da se natjecateljima svidjela. Ne? Tako da čim se njima svidi to znači da će doći sljedeće godine da bi ovoga mogla trka naravno rasti. Usporedba sa svjetskim utrkama, evo, razlika se smanjuje u odnosu na prošlu godinu znatno bolje. Organizator je osigurao cestu što je najbitnija stvar za sigurnost, tako da napreduje. Ovakvih događaja u Hrvatskoj nema, ovo je jedini. U svijetu triatlona duge distance su ono što čini život triatlonca. Ovo je danas čini triatlon ono što triatlon je u svijetu. Znači život.
motivaciju mi nije teško naći jer je to ovaj sport je nešto što volim raditi, tako, no ne, motivacija je tu sama od sebe. Volim biti u prirodi, volim trenirati. Drago da u Hrvatskoj ima ovako neka uputa malo dužeg triatlona, drago mi je da se nešto na tome radi, drago mi je da je se već u odnosu na prošlu godinu se vide pomaci napred. Mislim da je danas sve dobro bilo i da će, nadam se da će u budućnosti to još početi rast malo. Ulaze i takmičari u Wilsonu, evo jedna malo veća grupica sada, čini mi se otprilike 10 biciklista. Meni kao organizator najdraže kad svi siđu sa bicikla, sigurni u zonu, uđu i svi su na trčanju, onda je to meni najdraže. To znači da je onako utrka pred kraju i da je koliko toliko sve dobro prošlo, da su svi sigurni, to mi je najbitnije, da se nikom ništa nije desilo. Tako, kad je bicikl gotov, onda mi je onako olakšanje jedno veliko. Najteže je na trčanju, jer je ono, trčanje je zadnja disciplina, tu se ne štedi više ništa i tako ono, bilo je, nije bilo lako jer je i ovaj Slovak bio 2 minute ispred mene, tako da nije bilo perioda da sam se mogao upustiti, tek možda zadnji 2 kilometra. Naravno lokalna zajednica, turistička zajednica grada Poreča koji je suorganizator s nama. Bez njih ne bi mogli se oni napraviti, što imamo neki zajednički interes razvoja kako lokalne zajednice, tako i triatlona u Hrvatskoj. Zahvaljujem se svim ostalim sponzorima koji su sudjelovali u nagradama za sudionike koji su naravno pospješili ovaj nivo da bude na nivou. Ja mislim da je bila to jedna najboljih utrka koja sam bila u svom životu, u svom triatlonskom životu. Svaka čast organizatorom, predivna lokacija, predivna pruga i za biciklu, varnost na prugi, super. Ne, nema šta, bila sam po čitavom svijetu, to je jedna najljepših utrka i želim vam da se uvrsti u europski kup ili svjetski. Nadam se da ćemo ponoviti isti event sa istim ovakvim vremenskim uvjetima.